Poslušajmo sada kako je upozorenje od pokojnika primila jedna žena. Ime joj je Marija Sima i rođena je drugi veljače 1915. godine u gradu Zontagu u Austriji. Sa sedam godina Marija je počela osjećati snažan poziv da pomogne drugima ili kroz molitvu i žrtvu redovničkim životom ili kao misionar laik. S tim na umu majci je rekla da se nikada neće udati. Majka je odgovorila, vidjet ćemo kad budeš imala 20 godina. Na što je Marija rekla, čvrsto sam odlučila, ili ću ući u samostan, ili ću raditi negdje u svijetu gdje mogu biti od pomoći drugima. Međutim, u dobi od 8 godina dobila je upalu pluća, koja joj je oštetila pluća i od koje je bila oslabljena dugi niz godina. Ipak, želja i poziv da služi Bogu tako da se da drugima, nastavio je rasti u njenom srcu. U dobi od 17 godina dobila je odobrenje za ulazak u samostan, no nakon manje od godinu dana njezina nadređena poglavarica obavijestila ju je da je preslaba zbog bolesti za surovost samostanskog života te joj zapovjedila da napusti samostan. Pokušala je ući u još nekoliko samostana, ali su je odbili zbog slabijeg zdravlja. Tada je shvatila da je Bog ne želi kao redovnicu, te da je njezina postolad biti neudana kao posvećeni lajku svijetu. Veći dio svog života provela je radeći kućanske poslove, šivala je i pomagala na obližnjim farmama te se brinula o djeci svojih susjeda. Svaki je trenutak pokušavala živjeti u duhu ljubavi i molitve, pobožnosti prema Bogu i bližnjima. Treba napomenuti da ju je majka kao malu djevojčicu naučila moliti za siromašne duše u čistilištu, tako da je to bio sastavni dio njezinog života još od djetinstva. Mariju je godine 1940. posjetila prva duša iz čistilišta. Ona ih je zvala sveta duša. Prvo da pojasnimo za one koji ne znaju, tko su duše u čistilištu. To su duše mrtvih, radije kažemo duše pokojnika. Nakon smrti čovjekova duša jer je besmrtna nastavlja život u paklu, čistilištu ili u raju. Katolički je nauk o postojanju čistilišta, iako se ta riječ ne spominje u Bibliji. Ipak Isus govori o mjestu muka iz kojeg će se izaći tek nakon što se otplati dug. Duše u čistilištu, nakon što otplate svoj dug, koji su stekle zbog svojih grijeha, odlaze u raj. Oni također podnose teške muke, ali imaju nadu, jer će ih Bog kad budu spremne pozvati k sebi u raj. Bog je svet i duše u raju moraju biti svete, to je pročišćene. Marija imala 25 godina kada joj se u viziji ukazala prva duša iz čistilišta. Vidjela je da se jedna osoba kreće naprijed nazad u njezinoj sobi. Zbunjena poviče tko si ti, ali nije dobila odgovor. Tada je iskočila iz kreveta i upitala, kako ste ušli ovamo, odlazite. Nije dobila odgovor, ali je osoba otišla. Međutim, kad se vratila u krevet, ponovno se pojavio taj misteriozni lik, a ona je ostala promatrati ga, bez da ga išta pitala, te je samo razmišljala o onome što se upravo događa. Sljedećeg dana otišla je svom župniku, ocu Alfonsu Matu, te mu rekla sve što se dogodilo. Tada joj je on rekao da bi to mogla biti duša iz čistilišta. Poučio je da ako se duša opet pojavi da ga ne pita tko si nego što trebaš od mene. Sljedeće noći čovjek se opet pojavio i koračao naprijed nazad. Marija je odmah pitala što želiš od mene. Čovjek se zaustavio, okrenuo prema njoj te rekao Molim te da prikažeš tri svete mise za moje nakane i ja ću biti oslobođen. Ponovno je otišla župniku te mu ispričala što se dogodilo, a župnik ju je uputio u to da zaista jest u pitanju siromašna duša čistilišta te da ako se budu i dalje pojavljivali da im pomogne. Od 1940. godine do 1953. Dolazile su joj duše iz čistelišta većinom u studenom mjesecu. U tjednu, po svim svetima, izgleda da duše čistelišta primaju posebne milosti po posredovanju djevice Marije i čitav mjesec studeni čini se da je za njih vrijeme posebnih milosti. Marija Sima je bila radosna da je završio mjesec studeni, a na blagdan bezgrešne, započelo je njezino pravo poslanje. Javio je se jedan konski svećenik iz godine 555. Ostavio je na nju dojam pravog očajnika. Zamolio je Mariju da na sebe preuzme patnje za dovojštine jer bi inače morao trpjeti do sudnjeg dana. Ona je to prihvatila pa je uslijedio tjedan strašnih muka za nju, ta duša joj je svake noći dolazila i predavala joj nove patnje. Bilo je kao da joj kidaju sve udove i kao da se sa svih strana u nju zabadaju oštri mačevi. Kasnije su uvijek iznova dolazile nove duše, moleći je za pomoć. Treba reći međutim da Marija nikad nije sama tražila da je duše posjete, nikada ih nije zazivala ili usmjeravala na bilo koji način, uvijek su same dolazile. Zapravo, svete duše su je rekle da im Bog u svom velikom milosrđu dopušta da od nje prime žrtvu i molitve kako bi se njihovo vrijeme u čistilištu skratilo. Kako kaže Marija, duše u čistilištu najviše rastužuje što su ih njihove obitelji u potpunosti zaboravile. S pravom se tako osjećaju jer ne primaju nikakvu duhovnu pomoć od onih kojima su oni sami pomogli za vrijeme života. Samo je mali broj molitava upućen njima, čak i za vrijeme sprovoda, a upravo im je molitva najpotrebnija. Sve komemoracije i sjećanja, priređenja u njihovu čast, iako dobronamirna, ne pomažu im u oslobađanju od patnje te od pročišćavanja. Duše u čistilištu Mariju Simu poučile su i ovome. Svećenici i časne sestre uvijek bi trebali nositi svoju klerikalnu i redovničku odjeću, koliko god je to moguće. Nadalje, potrebno je maksimalno izbjegavati primanje svete pričesti u ruke. Da držanje za ruke tijekom molitve gospodnje treba izbjegavati, kao i da treba izbjegavati znak mira, nakon euharistijske molitve koliko god je to moguće, budući da oboje odvraćaju pažnju od Isusa koji je tada prisutan na oltaru i da bismo trebali biti tada usredotočeni samo na Isusa tijekom ovog važnog trenutka svete mise. Da su psi, đavlu i demonima najomraženije životinje jer su u čovečanstvu najbliže i najkorisnije životinje da je pokraj Blažne Djevice Marije Sveti Josip jedan od najvećih svetaca koji se zalaže za duše u čistilištu. Anđeli, osobito sveti Mihajl Arkanđeo, kao i anđeo čuvar siromašnih duša, također su vrlo moćni u pomaganju u zadobivanju milosrđa i zalaganju pred Bogom. Također je vrlo važan svaki svetac, kojem je ta osoba mogla biti posvećena tijekom svog života. Marija je također istaknula da je zaštitnik siromašnih duša u čistilištu Sveti Nikola iz Tolentina. Svete su duše također otkrile Mariji da se na Božić najviše duša oslobađa iz čistilišta, a zatim i na veliki petak, na danu za šašća, dušni dan i blagdan Velike Gospe. Na samom kraju posjećamo da kao vjernici nismo u obvezi vjerovati u ove privatne vizije, to jest ukazanja. Prvom redu to je za onoga koji je to primio. Ipak zgodno je poslušati ove priče koje su pojedinci doživjeli, kako tvrde, i iskreno prenijeli drugome ova čudesna iskustva koja su ih zauvijek izmijenila.